Znanost o anđelima, anđeologija, stara je preko nekoliko tisuća, 4, 5, 6 tisuća godina i prisutna je u svim duhovnim tradicijama na svijetu, a naročito u svim duhovnim tradicijama koje dolaze sa Bliskog istoka. I predstavlja jedan duhovni temelj evropske duhovne kulture. U tome, naravno, postoji jako puno izvora. U tih nekoliko tisuća godina anđeologija se spojila i sa svim drugim duhovnim disciplinama. I astrologija, i numerologija, gotovo nema discipline koja nije povezana i nije uključena u pristup sa anđelima. Ono što sam ja ustanovio, a to je ispalo tokom razvoja i zajedno sa Željkom Tokić, odlučili smo se držati tradicionalne podjele koje je ustanovio pseudo Dionizije Areopagite, negdje u 3. 4. stoljeću naše ere. I na taj način smo se odlučili da naš rad i temelj bude stablo života na kom stoluju, odnosno žive anđeli. To i nije toliko važno kad se neko prvi put sretne s anđelima, već da osvijesti da ako hoćeš se družiti s anđelima, potrebno je da budeš svjestan svoje duhovne dimenzije, da svijet počiva na materijalnoj i duhovnoj dimenziji, a onda i način na koji mi ulazimo u duhovnu dimenziju može postati nešto što bude svakodnevna duhovna praksa. Što se naša škola razlikuje, ono što sam već rekao, temelji se na pseudo-Dionizio Areopagite, dakle na podjeli anđela sa stabla života i prakse da odlazimo u meditaciji, u molitvi, u svijesti, u grad gdje stoluju svi anđeli, gdje onda kroz to smo u direktnom kontaktu sa nebeskim energijama.